Sada više o posljedicama, idemo i uživo do Vašingtona gdje Ivica Puljić sve prati. Ivica, najprije kakve će posljedice na političke odnose unutar Republikanske stranke ovo ostaviti, ali na rad Kongresa, dakle i na finansiranje, na budžet? Važna pitanja, Saša. Treba reći da je Republikanska stranka u potpunom kaosu, ne samo zbog ovoga, nego i zbog činjenice da Donald Trump upravlja njome kako god on to hoće, a unutra ima ipak ljudi koji ne žele to, ima oni koji žele još veće sudjelovanje, da kažem, Donalda Trumpa unutar Republikanske stranke. Dakle, naprosto jedan kaos. Vidjeli smo da samo 8 ljudi, 8 zakonodavaca može donijeti praktično odluku da prvi čovjek Kongresa ode s te pozicije, što njime se otvara naravno parlamentarna kriza. Jer pazite, ova pozicija predsjedavajućeg zastupničkog doma ili kongresnog čelnika, kako se to obično govori, je iznimno važna. Koliko predsjednik Sjedinjenih država i potpredsjednik Sjedinjenih država ne mogu obavljati svoje poslove iz bilo kojeg razloga, onda na to mjesto dolazi upravo osoba koja je na čelu Kongresa, odnosno zastupničkog doma. To je bio do sada Kevin McCarthy, ali nakon 9 mjeseci on odlazi. Pitanje je sada ko će ga naslijediti, da li ljudi iz nešto radikalnije ili umjerenije struje. Za sada su 2 kandidata, Jim Jordan i Steve Scalise, koji je doduše bolestan. Jim Jordan je vrlo radikalan, doduše on je prijatelj Kevina McCarthyja, ljut je zbog toga što on svrgnut, ali treba isto tako kazati da Jim Jordan neće apsolutno ništa učiniti bez dozvole, znanja ili sugestije bivšeg predsjednika Donalda Trumpa. I sam Trump može doći na to mjesto, što je vrlo zanimljivo. Jedan ga je republikanski kongresmen čak predložio da dođe na čelo Kongresa, jer po Ustavu ne morate biti član Kongresa, predsjednik zastupničkog doma. Ustav kaže, dakle i Trump čak može na to doći mjesto i pitanje je li on uopće za to zainteresiran ili ne. Jedna od posljedica, Saša, je vjerojatno i to što je sada obustavljena pomoć Ukrajini. Naravno, postoje ranije odluke koje se provode, ima još određena svota novca koja je na raspolaganju Pentagonu da uputi tu vojnu pomoć, isto tako civilnom društvu uputi civilnu pomoć Ukrajini, ali treba donijeti nove odluke, nove zakone kojima Ukrajina treba dobiti nova sredstva. To je sada trenutačno u zastoju i pitanje je kada će se odlediti. Zbog toga je i predsjednik Biden prekjučer imao vrlo važne razgovore sa skupinom svjetskih čelnika i vojnih i civilnih oko upravo te pomoći Ukrajini, kada je nastojao uvjeravati najbliže američke saveznike da Amerika neće odustati od davanja pomoći Ukrajini. Sve sada otvoreno, karte su otvoreno, ne znamo kada će i kako se to sve razviti. Jednostavno jedna vrlo neugodna situacija, jer pazite, cijela ova situacija može dovesti Ameriku u krizi. Ako Amerika dođe u krizu, onda cijeli svijet ulazi u neku vrstu krize. Vidjet ćemo, za sada još kažem jednom, stvari su sve otvorene, demokrati gledaju sa strane, ne mogu ništa učiniti u tom nekom izboru, ne mogu na to utjecati, jer naravno veliko je pitanje hoće se sredinom studenog uopće doći do nekog rješenja da se prihvati proračun za iduću fiskalnu godinu, koji je sada praktično u zastoju. Dakle, sve je dogovoreno preko McCarthyja i Bidena do sredine 11. mjeseca, a što nakon toga? Pratit ćemo. Hvala puno na svim objašnjenjima. Ivica Puljić uživo iz Vašingtona.